se dlamo. Ajde Jano, ajde dušo, da se prošetamo do Bistrice, da idemo, da se kuću da ne damo, da ne damo Jano dušo, da je ne prodamo. Kad prodamo Jano dušo, kako da igramo. Kad prodamo čuli smo iz današnjeg evanđelja zašto Samarijanke. Zato što se danas, ovaj dan, sjećamo one priče iz evanđelja kada je Gospod u Samariji, u gradu Siheru, došao sa svojim učenicima i na izvor, na Jakovljev studenac, taj izvor, bunar Jakovljev. I tu je sreo ženu, Samarijanku, koji je tražio vode i sada ne pripričavamo sve što je bilo u današnjem evanđelju, ali suština je ova da je on njoj kazao sve što se njoj u njenom životu zbilo. Iako je prvi put vidio, iako na njega prvi put vidjela, i da je kazao sve njene grijehe koje je počinila tokom života. Tako je i kazao da pravo kaza što nema muža, jer je 5 muževa imala i taj sa kojim sada živi, to nije njen muž. Znači bila je žena koja se to toliko puta udavala, toliko se puta razvodila i opet na kraju živjela sa nekim koji joj nije bio muž. I Gospod je zadivio ženu ovu. Ona otide poslije u selo i ispriča tamo narodu da je srela čovjeka koji joj sve kazao o njenom životu i da nije to taj koga svi čekaju, da to nije Hristos, spasitelj svijeta. I onda su i oni došli i zamolili ga da ostane kod njih i osta 2 dana u njihovom selu i kazivo im svoju riječ, nauku svoju, tako da mnogi narod povjerova. Sve to, braći i sestre, ne zbog toga da bi Gospod pokazao kako on zna nešto više nego mi, kako on može da pogodi šta smo mi to uradili, kako on može da pogodi našu sudbinu, to što se zbilo i to što će se zbiti, jer to je njemu sasvim uobičajeno, onome koji je stvorio svijet, onome koji je nastao prije vječnosti, prije početka svijeta, njemu je sve to u istinu kao na dlanu. On vidi sve ono što je bilo, vidi sve ono što će biti, njemu je ono što je bilo, ono što jeste i ono što će biti sve u stvari sadašnjost. I pokazao nam je Gospod ovom pričom da nije važno ko smo, iz kojeg smo roda, iz kojeg smo naroda za naše spasenje. Nema Grka i nema Jelina za spasenje pred Bogom. Nije bitno da li smo Srbi, da li smo Rumuni, Crnogorci, Turci, Cigani. Bitno je ono što svako od nas nosi u sebi. Svaki čovjek je svemir za sebe, svaki čovjek je toliko individualno snažan da sam određuje svoju sudbinu. Nama je Bog dao slobodu i na nama je samo kako ćemo tu svoju slobodu da upotrijebimo. Da li ćemo da upotrijebimo za
razne razvrate, počevo od droge, pa ne znam dokle sve. Vidjet ćemo da je upotrijebimo za jedan pravi duhovni život, za dobro koje ste i vi danas učinili dolazeći u ovu crkvu ovdje na vrhu Rumije. Znači, naša sudbina je u našim rukama i to je nama Gospod Bog pokazao. Eto, to je taj život crkve, to je taj put. I ova crkva ovdje isto tako nije nastala slučajno, nije nastala tek tako da bi iz nekog, da kažem, neracionalnog razloga, nije nastala ni zato da bi, kao što neki govore, oni koji na taj način razmišljaju, kojima su to vidici zbog toga da bi se neka teritorija osvajala, da bi tako udarali neke granice pravoslavlju. Ova crkva je nastala kao težnja naših predaka, onih ljudi koji su sa ovaj silni kamen oko ove crkve vjekovima svojim rukama, na svojim plećima iznosili, vjerujući da će jednog dana kad se skupi dovoljno kamena ovdje doletjeti crkva ovdje. I zaista ta crkva je doletjela, pokazalo se da to nije bila legenda, nego je to bilo uistinu narodno proroštvo, jer crkva je, to svi znamo, prije 4,5 godine, evo 5 godina će skoro, doletjela ovdje. I ona je doletjela kao preteča, kao što je došao Sveti Jovan Krstitelj kao preteča Gospodnji, da pripravi staze Gospodnje, tako i ova crkva doletjela ovdje da bi pripravila staze tome divnome hramu dolje Svetog Jovana Vladimira, kojeg upravo gradimo i koji tako silno niče i kojeg ništa ne može zaustaviti da uzraste onako kako je planirano da uzraste. Eto tako, braći i sestre, divan je vaš podvig, divno što ste danas ovdje. Svako od vas, svako od nas moglo je danas biti na, ne znam, nekom mjestu, možda još i spavati, ali svi ste vi načinili napor koji ćete vrlo brzo, vidjet ćete, zaboraviti. To što je bilo malo teško izaći na vrh Rumije, svi ćete vi to vrlo brzo zaboraviti i ostaće samo taj slatki ugođaj u našim dušama, to divno sjećanje na još jedan dan posvećen Bogu. Ajde ja